Prije 5 sezona nekolicina entuzijasta pokrenula je penjačko natjecanje za klubove s područja Sjeverne Hrvatske i nazvalo ga Blok Liga. Domaćin trećeg kola bio je sportsko-penjački klub Direkt iz Lepoglave. Nakon Zagreba, nova stanica Blok Lige bio je penjački centar u Lepoglavi. Peta sezona i 80-ak natjecatelja po kolu dokaz su da je ovo, sada već možemo ga nazvati, tradicionalno natjecanje u disciplini boulder u potpunosti zaživjelo. Znači, penjanje bez užeta gdje se pada na strunjače, znači do visine 3-4 metra, i imamo postavljene razne te probleme koje trebamo svladati i ko svlada više problema, taj pobjedi. Ovogodišnja novina je uvođenje dvije klase, hobi za one malo manje spretne i pro za iskusnije penjače. I na taj način organizatori se trude rušiti predrasude da je sportsko penjanje isključivo rezervirano za prekaljene alpiniste, već je riječ o sportu u kojem se mogu baviti svi. Razlika je, znači, čovjek ide u pro klasu ako je do sad u prirodi uspio ispenjati smjer težine 7C, a to je sad skala koju mi imamo, ono, 6A, 7A, 8A i tako dalje. I 7C je, znači, crta, to je već neki malo respektabilni rezultat u Hrvatskoj, i ko je to postigao, taj ide u pro klasu. I za njih je jedan poredak, a za hobby klasu je drugi poredak. I smjerovi su malo olakšani za hobby klasu, znači dodati su neka, imaju više hvatišta nego mi u pro. I smjerovi se stoga dijele u dvije kategorije, a cilj je svakog penjača bio osvojiti što više, što težih smjerova. Svaka težina smjera nosi nekakvu ocjenu. Ovdje ima od skroz lagane ocjene do jako teške ocjene. Nema najtežih ocjena jer ne bi bilo fair prema ljudima koji ne mogu to pokvesti. I označavaju se sa ili po boji smjerova ili po boji trakica ili kako koji klub odluči. Bitno da natjecatelji mogu kušiti kojim je smjer. U ovom slučaju koja je onda ta najviša ocjena? Pa nismo ocjenjivali, ali negdje se kreće oko osmice. 8 nešto, 8A, 8B. Tehnika, fleksibilnost, fizička snaga. Neke su od karakteristika važnih za uspjeh. Ovisno o spretnosti i vještini, penjači sakupljaju bodove i tako na svih 6 kola lige, a najboljih 5 rezultata u konačnici se zbraja za ukupni poredak. Dijelitelja pravde nema, već se sve bazira na povjerenju i fair playu. U prvom kolu sam bio na 4. mjestu, u drugom kolu na 2. mjestu i svakog natjecanja sam sve bolji i bolji. I rezultati su super, natjecanje je super, dobri ljudi na njima, zabava i super provod. Kako su Lepoglavčani domaćini? Evo, ovo mi je prva godina ovdje, tako da ću tek vidjeti, ali čuo sam da je prijašnjih godina bila odlična. Ljubitelji ovog adrenalinskog sporta u Lepoglavi su se organizirano počeli okupljati prije 5 godina. Nije ga bilo dugo i nas svega četvorica se počelo penjati. Ekipa iz Varaždina je bila prije osnovana i sad je zaživjelo, tako da i djeca već dolaze u naš klub, već imamo i vrhunske rezultate i na prvenstvu Hrvatske i tako. Očekivano najbolja u konkurenciji žena bila slovenska reprezentativka Matea Hochkraut, koja vodi i u ukupnom poretku. Peto mjesto zauzela je članica kluba domaćina Tanja Mravlinčić. U kategoriji pro najviše smjerova svladao Zagrepčanin Marko Rožman, također vodeći u ukupnom poretku, dok je Jurica Levatić iz planinarskog kluba Vertikal završio na 6. mjestu. U kategoriji hobi pobjedu je odnio Slovenac Rok Rabuza ispred Ivana Štefičara iz Direkta i Marijana Lonjaka iz Vertikala. Rabuza također za sada vodi u ukupnom poretku. Nakon Lepoglave Blok Liga seli prema Samoboru. Točnije, domaćin 4. kola u Bregani 8. veljače su članovi sportsko-penjačkog kluba Breganja.